Iskrene čestitke povodom dana Hrvatske vojske i dana Hrvatske kopnene vojske. Ovo je važna i velika obljetnica i važan i simboličan dan 28. svibnja. Dan kada je nastao zbor Narodne garde kao temelj obrane Hrvatske države u vremenu velikosrpske Miloševićeve agresije i dan kada je krenulo ustrojavanje različitih postrojbi Hrvatske vojske. Prošlo je skoro 30 i nešto godina od tog trenutka, a hrvatski branitelji, hrvatski vojnici i hrvatski policajci utkali su svoje živote, svoju požrtvovnost, svoju mladost u slobodu i temelje Hrvatske države. Stoga je naša zahvalnost trajna, neizmjerna i potpuna. I upravo zbog toga i danas, puno godina kasnije, kada je Hrvatska praktički ostvarila sve svoje strateške ciljeve, imamo svoju državu, svoje institucije, cjelovit teritorij, demokraciju, imamo ostvarene praktički sve međunarodne ambicije koje smo imali, od međunarodnog priznanja preko Ujedinjenih naroda do sada recentno europodručja šengenskog prostora, sutra još OECD-a, jedine organizacije koje Hrvatska treba pristupiti, kada smo ekonomski puno snažniji nego što smo bili ranije, kada čuvamo socijalnu koheziju u hrvatskom društvu, kada proračunskim sredstvima imamo snage, i to velike snage, u samo nekoliko godina podići proračun Ministarstva obrane za 122%, ulagati u modernizaciju Hrvatske vojske, onih 20% je kod nas 24% danas i vrlo smo blizu cilja o 2% koji je stalni, trajni nalog, da ga tako nazovem, svih saveznica u okviru NATO-a. A naša ulaganja su upravo ove godine doživjela svoju kulminaciju dolaskom prvih 6 višenamjenskih borbenih aviona Rafale, najmodernijih aviona, čime će uz dolazak još 2 ove godine, 4 početkom 2025. ta eskadrila od 12 aviona čuvati hrvatsko nebo, kopno i more na način kakav nikada nismo imali prije i koja nam daje jednu veliku snagu odvraćanja kako nikada nitko više ne bi imao pretenzija na hrvatski teritorij.